moji, dobro mi došli u Radine poslastice. Danas sam odlučila da napravim tortu sa bademima i kokosom. Jedna izuzetno fina i ukusna torta. A ja vas pozivam da ostanete sa mnom do kraja ovog videa da pogledate izradu ove super torte. Najprije ću izmutiti jednu koru od 7 bjelanjaka i ovdje imam 200 g šećera. Šećer uobičajeno dodajem kad se malo bjelanjci zapjene. Evo, izmutila sam, dobila sam čvrst snijeg. Sad ću dodati 100 g mljevenih blanširanih badema. Ako niste u prilici da ih blanširate, može i obični onako. Dodat ću i 100 g brašna. Sad ću na najnižoj brzini kratko izmiješati. I na kraju dodat ću 125 g otopljenog i ohlađenog putra. Ja ću ovu koru peći u najvećem plehu pa ću prepoloviti da dobijem 4 kore. Ovaj pleh je 52 cm sa 40 cm. Možete peći i u okruglom kalupu podijeliti na 3 kore. Ovo ću sad ispeći na 180 stupnjeva Celzijusa jedno desetak minuta. Sad ću skuhati kremu za ovaj kolač. Ovdje imam ovih preostalih 7 žumanjaka. Ovo ću samo malo izmiješati. Dodat ću 400 ml kokosovog mlijeka. Malo sam odvojila da bi razmutila gustin. Dodat ću i 4 kašike šećera. I dodat ću 3 punije kašike gustina ili brašna, šta već više volite. Ovo ću sve sjediniti i skuhati gustu kremu. Evo, sad se fino već zgustilo. Ovo ću sad kompletno ohladiti, pa ću još izraditi putar i sve sastaviti. I sad ću završiti kremu. Ovdje sam stavila 175 g putra, najprije sam ga samog izmutila, pa ću sad dodati ovaj kuhani fil. U ovu kremu dodat ću i 100 g otopljene i ohlađene bijele čokolade. I krema je gotova. U kremu ću dodati i 50 g kokosa, onog najsitnijeg. I to samo ručno još malo umiješajte. I sad ću nafilovati ovaj kolač. Ja ću ga praviti, više će to biti kao neka rolada. U dugačkoj ja sam podijelila onu jednu veliku koru na 4 dijela. I sad ću filovati. Prije svakog filovanja svaku ovu koru ću tanko premazati sa nutelom. Znači, trebat će vam i 100 g nutele. Ova kombinacija je zaista super. Vrlo, vrlo tanki sloj, ali pravit će razliku. Ovaj fil ću podijeliti na 3 dijela, jer ću na 3 mjesta filovati. Sad ću staviti prvi dio. Biće malo viši fil. Stavit ću sljedeći sloj. Tanki sloj sa nutelom. Opet kremu. Opet
sljedeća kora. I zadnji sloj kreme. Ako kojim slučajem niste ljubitelji kokosovog mlijeka, naravno da možete skuhati i na običnom mlijeku. Ja sam vrlo malo ostavila za kreme za staviti od ozgo. A možete napraviti i glazuru od čokolade, sve ovisi. Ja ću dozgo još posuti s kokosom. Možete malo našarati s čokoladom. Ostavite da kolač prenoći pa ću vam ujutro pokazati presjek. Kolač je prenoćio. Kako vidite, ja sam stavila ovih 5 Rafaelo kuglica i sad ću nasjeći kolač. Jako fino se sječe, a presjek izgleda ovako. Predivan, bogat kolač. I ovo je moj današnji izbor. Ovaj kolač, a mogu reći i torta, sa kokosom i bademima. Predivnog je ukusa, mogu vam reći da se fino osjeća i ova Nutella i sve preporuke za ovaj fini kolačić. Hvala vam što ste pogledali video i bili sa mnom. Mi se uskoro vidimo s nekim novim prijedlogom. Do tada sve vas puno, puno pozdravljam.